Otići iz Rakovice, ali niti na Domijena prije nego što smo porazgovarali nekoliko riječi sa načelnikom općine. Pa eto, pozdravljam gospodina Franju Frankovića, dobar dan. Dobar dan. U njegovim Odajama i da nam u nekoliko rečenica predstavi općinu svoju. Evo, hvala vam na toj prilici. Ja ću iskoristiti priliku i znam da jabuku gledaju i Rakovčani, Drežičani u Zagrebu i šire. Pa ću pozdraviti domaće koji to budu gledali, tu emisiju sada, odnosno dokumentarac, i pozdravit ću one koji žive u Zagrebu i na svakom mjestu gdje će gledati ovu emisiju. Hvala vam što ste mi dali priliku. A u Rakovici mogu reći ukratko sljedeće, ako se to može u kratkom vremenu, a može, reći nešto o povijesti. Rakovica datira iz srednje vijeka, Drežnik je bio jedan bedem obrane protiv Otomanskog carstva, i sada svjedoči jedna kula u Drežni gradu, odnosno stari grad Drežni, kojega bio obnavljamo u ratama uz pomoć Ministarstva kulture i naravno uz suport općine. Drugi važan događaj je iz povijesti, recimo, vi znate da je Kvaternik ovdje pokrenuo sa Vrdoljakom ustanak i osnovao prvu hrvatsku vladu. Znači, Rakovica vam je poznata po prvoj hrvatskoj vladi, to se zbilo 8. listopada 1871. godine, trajala je ta vlada 3 dana i taj san o slobodnoj Hrvatskoj, a u borbi protiv Austro-Ugarske brzo okončan i neka vrst je simbola ili perjanice borbe Hrvata za svoju samostalnu državu. Mi se time ponosimo, imamo tu i spomenik isto tako, Eugen Kvaterniku, a onda u povijesti Rakovica se najviše, ili stanovništvo Rakovice se bavilo poljoprivredom, koristilo je drvnu masu jer imamo puno šuma i poljoprivrednih površina, isključivo se bavilo time. Pa je ovdje, ako ste vidjeli povijesni plac u Rakovici, tu su tisuće grla stoke dolazile sa svih strana i mislim da je jedan od najvećih placeva, ponedjeljkom je taj sajam bio tu. Sada, nažalost, je asfaltiran i više od stoke tu nema ništa jer danas, znate, drugčija politika razvoja, odnosno života na selu. Da. Nakon Drugog svjetskog rata prošla je ovdje glavna prometnica i počelo se polako razvijati turizam, a Rakovica i to ima što reći, imamo turističku tradiciju i mi jesmo najjača kontinentalna turistička općina. Bilježimo sad ovih godina već nakon totalnog ratnog razaranja, Domovinskom ratu, ponovno oko 160 tisuća noćenja. Igrali se konji vrani, igrali se konji vrani, kraj korane na obali, kraj korane na obali, kako su se razigrali, kako su se razigrali, zlatne uze potrgali, zlatne uze potrgali, oj djevojko dušo moja, oj, djevojko, dušo moja, uhvati mi moga konja, uhvati mi moga konja, pa ćeš biti snaha moja, pa ćeš biti snaha moja, kad ću biti snaha tvoja, kad ću biti snaha tvoja, kad ne poznam brata tvoga, kad ne poznam brata tvoga,
Lako spoznat brata moga. Lako spoznat brata moga. Na glavi mu crven kapa. Na glavi mu crven kapa. Za kapom mu troje perje. Za kapom mu troje perje. Prvo pero sokolovo. Prvo pero sokolovo. Drugo pero paunovo. Drugo pero paunovo. Treće pero svatovskoje. Treće pero svatovskoje. Oj, djevojko, dušo moja. Oj, djevojko, dušo moja. Naša je preokupacija i sada i razmišljamo da opet pokrenemo ovaj tu poljoprivredu koja je ratom bila unazađena, zatim preradu drveta eventualno i nastavimo razvoj turizma. U tom smislu smo donili jedan projekt razvoja turizma, ekoturizam Rakovice, odnosno rute koje ćemo jednu po jednu fazama osposobljavati, znači mislimo razvojno, a otvoreni smo za sve koji u Rakovicu bi došli živjeti ovdje, imaju, znači, ne znam koliko će država moći, ali bilo bi dobro da učestvuje u tome, pošto ima puno državnog zemljišta, moglo bi se dogoditi, recimo, da oni po izdanim povoljnim prilikama dobiju tu zemlju i da danas znamo da nema, da ima nezaposlenih, a ovdje ima mogućnosti. Obzirom da na 10 km kvadratni, na 260 km površine Rakovice živi samo 10, na svakom kvadratnom kilometru 10 stanovnika, znači, mi smo otvoreni i u tom smislu i sada... Znači, ukupno vas ima koliko? 2800 stanovnika, dakle na 260 km. Kakva je situacija sa mladima? Koliko je mladih i kakva je poruka bila mladim ljudima koji bi htjeli razvijati obitelji u Rakovici? Ima mogućnost? U svakom ruralnom kraju, mladi, nažalost, još uvijek i kod nas je trend odlaska, čak oškolovane mladeži gdje roditelji plaćaju skupe škole i sve ih više studira i završava fakultete, ali ovdje nismo kadri, ja vam kažem, bez možda intervencije države ih zaposliti, a oni traže posao kad završe. Ima jedan trend da ljudi uglavnom razmišljaju ulaganjima u turizam, a htjeli bi spojiti zato što smo institucionalno zaštitili proizvodnju sira, domaćeg škripavca i tvrdo kuhanog sira. Htjeli bi, to je samo jedan vid spoja turizma i poljoprivrede, mi ne bi trebali sad izmišljati, ne znam koju industriju ovdje u okrilju Nacionalnog parka Plitvička jezera, jer smo neposredni susjedi, nego bi iskoristili te resurse koje prirodne, koje imamo, znači poljoprivredne površine, spojiti poljoprivrednu proizvodnju i drvnu proizvodnju, jel tako, sa potrebama turizma ovdje. Turisti vole izvornu baštinu. Što znači da bi sir trebao biti i brend ovog vašeg mjesta? Mi radimo na tome i pokrećemo dosta inicijativa, ali to pomalo, teže je taj brend možda, kako bih rekao, komercijalizirati, onda nije to baš lako. Znači, će pratili smo Kud izvor iz Rakovice, kakva je suradnja sa kulturnim amaterizmom ovdje u gradu i koliko može općina pomoći. To će vama bolje Jelena reći. Predsjednica Kulturno-umjetničkog društva Izvor, ja je posebno pozdravljam i sve članove Kulturno-umjetničkog društva, oni su vam iznimno vrijedni. A kao što su vrijedni sve udruge ovdje, imamo puno udruga i mogu vam reći da se jedna od općina koja najviše financira civilno društvo. Mm-hmm. Mi kad smo sad usporedili po broju civilnih udruga i po broju davanja za te civilne udruge, jedni smo od najjačih u Hrvatskoj. Dakle, možem se s njim ponositi, a ja znam da je to Kudu malo, Kud je jako aktivan, puno on ima svojih nekih programa i planova rada i to sve ostvaruje i mi, nažalost, ne možemo pratiti koliko oni mogu, ali oni se snalaze na svoj način i ja im zahvaljujem posebno što su ustrajeni u njegovanju kulturne baštine općine Rakovica. Hvala lijepo, jer kultura zemlje se, naravno, prepoznaje najviše po kulturnom amaterizmu koji je kod nas u Hrvatskoj najbogatniji, ne samo ovdje nego i u svijetu. Zaista, gledajući okolne zemlje, bili bi mnogi ponosni da imaju ovakvo bogatstvo nošnje, običaja kako ima Hrvatska. Ovdje još moram reći, jako je atraktivna Rakovica i
Krasna je za turiste, mi dobijamo dosta komplimenata, dolaze zbog naših Baraća. Mi smo tu, znači, između Nacionalnog parka Plitvička jezera, između grada Bihaća, odnosno Unsko-sanskog kantona, Bijele Lastice i Ogulina i Rastoka i Slunja. A mi se borimo za svoj identitet i, kažem vam, radimo na razvoju turizma, a plus smo među prvima otvorili jedne spilje naše za razgled. Mi, prva speleološka udruga isto tako osnovna u Rakovici i mi imamo jedan takav sadržaj turistički koji isto tako nudimo turistima. Tu su biciklističke staze, tu su gastronomska ponuda je fantastična, jako kvalitetni restorani, sve funkcionira, naravno zahvaljujući i resursima koji nisu samo Rakovica, to su poput Plitvica i ostalo. Eto, na kraju, gospodine načelniče, bilo bi zgodno svim Rakovčanima, Drežničanima i svima koji ne obitavaju u vašem kraju poslati jednu božićnu, novogodišnju čestitku. Svakako. Hvala vam na tome. Ja evo sad od srca čestitam Božić i želim svako dobro i sve najbolje svim Rakovčankama i Rakovčanima, ma gdje bili u Rakovici i diljem svijeta. Mi koristimo priliku da načelniku zaželimo također sretan Božić, novu godinu i puno uspjeha u vođenju i u narednom mandatu ovog lijepog mjesta. Ja vama isto želim puno uspjeha kao medijskoj kući i vidim da ste aktivni i njegujete i nije vam teško doći u ruralne krajeve za razliku od drugih medija koji jesu javni, ali ne znam koja vrsta javnosti. Nama na viku, hvala lijepa.
ispod zvijara. Oj, puno cura, oj, puno cura, još bi še umaka. Još bi še umaka. Oj, Rakovica, eto, poštovani gledatelji, ovdje u Rakovici ćemo porazgovarati u nekoliko rečenica sa našim župnikom Petrom Bogutom, kojima želimo dobar dan. Dobar dan. I hvala Isu si Marija. Da, uvijek je Isu Marija. Eto, veličasne nekoliko riječi o ovoj vašoj župi. Kad je nastala, kako je bilo za vrijeme rata, kako je sada? Pa ova župa, znate, ona je nastala još 1804. godine. Naime, nakon onoga nesretne bitke na Kabalskom polju, počeli su se ljudi ovdje okupljati. Uglavnom, dolazili su s onih prostora od Ogulina, onda tamo čak iz Gorskog Kotara, i nastanjivali su se ovdje.
crkva Svete Jelene, ona je bila i prije turskih vremena, ovdje je samo bila jedna manja. Mi možemo to primijetiti možda u samoj crkvi kad dođemo, onaj prezbiterij što je tamo, to je bila ta crkvica. A 1843. je sagrađena ova crkva, no bez ovih pokrajnih lađa i bez dakle ovoga što je uklopljen i toranj u crkvi. To je kasnije sagrađeno 1906. 1907. To se je moglo vidjeti možda najbolje kad su to ovdje neprijatelji porušili, pa smo onda zvali neke stručnjake da nam oni o tom progovore, da nam nešto reču, da se vidi kako je to nadodano. Zašto su se nadodavale lađe? Pa narod se umnožio ovdje na ovom prostoru i bilo je potrebno više prostora. To je lijepo. To je lijepo, da. Kako je sada situacija? A sada poslije Oluje smo se vratili, evo ima toliko koliko već ima godina, dosta bilo je sve spaljeno, dakle i porušeno, pa smo išli u obnovu crkve. I sad je ovako kako vidite, sada i unutra kad se dođe, napravili smo čak i neke pokrajne oltare i glavni oltar Svete Jelene. Slike na tim oltarima su od akademskog slikara Mirka Stojića. Kod nas u Turopolju su popularne zornice, vrijeme je do Šašća, kako je to u Rakovici? To je bilo nekada i u Rakovici, znate, i svi o tomu govore, međutim, mi bi imali zornice, ali ko će doći na zornicu ujutru? Neće se dići rano jutro, o, veličasni. Evo, mala kritika možda njima, veličasni vas poziva, pa možda od iduće godine, nikad se ne zna. Ali u svakom slučaju, za kraj razgovora bih vas molio jednu božićnu poruku za naše gledatelje. Pa eto, ja mogu svima poželiti sve najbolje za ove blagdane Božića, nove godine. Dakle, neka im bude doista Božji blagoslov prisutan u njihovim kućama, u njihovim obiteljima, da budu dobar poticaj i dobar primjer mnogim drugima kojima je potreban taj primjer. Hvala lijepa i vama svako dobro. Dao Bog zdravlje, pa da vidimo i crkvu. Yeah.
Brani se, konji sedlaju. Ej, brani se, konji sedlaju. Mladi se, momci spremaju.
Hrvatske, ne ti budu svete, dok je nas Hrvata i dok će nas biti. Naš barjak Hrvatski uvijek će se biti, naš barjak Hrvatski uvijek će. Trunje izbacala, svako trunje izbacala, izbacila šaren sandu, izbacila šaren sandu, u sanduku lepa mala, u sanduku lepa mala. Nose ključe na rukama, nose ključe na rukama, otvaraše ne mogaše, otvaraše ne mogaše, zaplakaše i odoše, zaplakaše i odoše. Ključe na rukama, nose ključe na rukama, šaren sanduk otvoriše, šaren sanduk otvoriše, lijepu maru obljubiše, ostariše i odoše, ostariše. Thank you.
Oj Božiću, jedan u godini, jedan u godini, ej, ovaj rano moja, jedan u godini. Mala, mala moja, jedna u sudbini, jedna. Vaše bajove biti više sira, vaše bajove.
Veliko mi je zadovoljstvo pozvati predsjednicu KUD-a uz veliki pljesak. Dobar dan. Dobar dan. Evo, ona će se predstaviti i sebe i svoj KUD. Ja sam Jelena Svetić, predsjednica Kulturno-umjetničkog društva Izvor iz Rakovice. Srdačan pozdrav svim gledateljima. Danas su s vama članovi Kulturno-umjetničkog društva Izvor iz Rakovice. Izvor je osnovan 1978. godine. 32 godine radimo, nekad malo uspješnije, nekad malo manje uspješno, ali u stvari smo se održali do danas na životu. Imali nastupa, zovu vas ljudi? Pa, mi smo već nastupali na svim važnim smotrama u Hrvatskoj, od Vinkovački jeseni, Đakovački vezova, Brodskog kola, Miholjačkog sjela. I nastupamo za potrebe naše općine, prije rata za potrebe mjesne zajednice, bili smo u Italiji, a sad još mala tajna, spremamo se i sad malo u inostranstvo, malo dalje. Biće nam drago, ako je nas pozovete, putujemo zajedno. A, to ćemo vidjeti, to bi trebalo biti u ožujku. Krasno, krasno. Eto, ništa, koliko imate članova? Ima nas odraslih oko 30 do 35, ali imamo i naš ponos na kojem do sad uvijek uspijevamo raditi, a to je naš podmladak, kojeg imamo, ovisi od školskoj godini, neka 25, 30 do 30. Isto tako i oni nastupaju na županijskim smotrama dječjeg folklora i tu za naše potrebe i malo smo ih i vidjeli u tijeku naših ovih snimanja. Jako lijepo. Želim vam puno uspjeha u daljem radu i nadam se da će se naša suradnja nastaviti. Hvala lijepa, ja se isto nadam da će se suradnja nastaviti. Oj, oj, korano. Lijepih djevojaka.
Marta Turkalj iz Jelovog klanca iz općine Rakovica. Bavim se uzgojem krava i proizvodnjom sira ličkog škripavca i domaćeg običnog kuhanog kravljeg sira koji je ovako dosta proširen na cijelom teritoriju Republike Hrvatske. On se pravi jednom tehnologijom, nama uobičajenom u svijetu nije takva, koliko sam ja uspjela saznat, ne dela se tim tehnikama kako mi imamo taj kuhani svježe procijeđeno mlijeko. Stavi se kuhati otprilike jedno 10 litara je potrebno za količinu, za težinu sira od 1200-1300 grama. Jel? Mlijeko zagrijavamo na temperaturu do 95-100 stupnjeva. U tako vrelo mlijeko usipavamo octanu kiselinu 70%, malo razređeno sa vodom, to stalno miješanje dok se doljeva kiselina. Tako da se mlijeko presiri, dobije se sirni gruš, odvaja se sirutka od sira, jel? I tako dobivenu sirnu masu cijedimo kroz cjedilo i gazu. Ocijeđeni sir posolimo sa jednom, ne znam, dvije, tri žlice soli, kuhanske žlice soli. I stavimo ga u pod jedan pritisak nekih nekoliko kilograma. Stavljate u kalup? U kalup, da, u kalup i ovoga pod prešu, pod utege. I otvoren je kalup, to je sad malo modernizirano, nekad prije smo bi to imali onako, nekakve drveta, plastike i tako. Ovoga, sad imamo te otvoreni kalupa i sa pokusom i vršimo pritisak pomoću ovoga puža. Jel? A recite mi, kad stavljate sušit ovoga, koga potrebno to za sušenje? Pa, on se čuva na temperaturi od nekakvih 14 do 18 stupnjeva sa relativnom vlagom od 70 do 80%. Tad mu je potrebno nekakvih 5-6 dana da dobije jednu lijepu kožicu, koricu onak, žutu. A inače, takav sir kuhani može biti spreman za stol odmah. Otplank nakon vađenja iz kalupa. Njemu nije potrebno posebno zrenje u uvjetima zrione kao što se rade sirvi koji se rade od fermentiranog mlijeka. Pa rekli ste da 10 litara potrebno za taj... Pa 10 za tako, za tu jednu veličinu, to je nekakva težina od 1200 kg. To je opet zavisno od kemijskog sastava mlijeka. Reci, zašto se zove škripavac? Škripavac se zove zato što kad ga grizeš, onda lijepo osjetiš da on škripka onako pod zubima. Recite mi ovoga, da li ide samo kravlje mlijeko ili još ide uvijek taj škripavac? Pa ja ga proizvodim od kravljeg mlijeka, ali može se proizvoditi i od ovčeg i kozijeg mlijeka. Istim postupkom, kao i kravlje. Dobro, hvala vam lijepo, gospođo.
Bravo, bravo, Ljubo. Thank you.
prijatelja, vi nemate stivatelja. To je naš tisni glas, on je od Babine Susi govor. Što ti sad pričaš? Zapravo
Bravo!